Dobro večer i dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, ovo je Vijest dana. Koronavirus najviše žrtava u jednom danu, 23. Ministar zdravstva kaže da sustav nije pred raspadom, te pozvao obiteljske liječnike da daju svoj maksimum. Oni kažu da su pretrpani, a ja ću vas onda pozvati jedan dan da dođete u ministarstvo i da vidite koliko građana javlja da ne mogu doći do ostvarenja prava na primarnu zdravstvenu zaštitu. Mi smo svjesni težine situacije i daćemo sve od sebe, ali ako nešto ne stignemo, jednostavno ne stignemo. Gosti Dnevnika bit će ravnatelj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo Krunoslav Capak i predsjednik Hrvatske liječničke komore Krešimir Luetić. Evo što još donosimo u Dnevniku. Marić sutra na vladi predstavlja rebalans i proračun za 2021. Prije toga pitao sindikate liječnika i učitelja da odustanu od božićnica i povišica. Oni rekli ne. U ovim okolnostima, s nikad gorom epidemiološkom situacijom, mislim da treba razmišljati upravo što dati više, kako ljudima zahvaliti za ono što rade. Vlasnik Tehniksa Đuro Horvat sablaznio sinoć javnost izjavom da će radnicima uzimati 10% od plaće ako budu u samoizolaciji. Danas kaže da je krivo shvaćen. Spas za osječku mljekaru, Belje preuzelo Megle, ostaju kooperanti i 100 od 160 radnika. 70. rođendan Torcide za pamćenje, sinoć gorjelo nebo iznad Splita, a danas dimna zavjesa na rivi. Toliko je novih slučajeva koronavirusa u posljednje 24 sata. Broj aktivnih slučajeva je 12.736, a među njima je 932 pacijenata na bolničkom liječenju. Na respiratoru ih je 68. 23 osobe su umrle, što je najviše do sada. Situacija se dakle nakon jednog dana s manjim brojem novooboljelih ponovno komplicira, bolnice su sve punije. Ministar zdravstva Vili Beroš umirio i kaže sustav nije pred raspadom, te proziva liječnike obiteljske medicine i poziva ih da daju svoj maksimum. Prije nego o svemu razgovaramo s ravnateljem Zavoda za javno zdravstvo Krunoslavom Capakom i predsjednikom liječničke komore, izvještaj Mateja Dominiković. Zvono za alarm za ministra zdravstva uoči sjednice užeg kabineta vlade. S rastom broja novozaraženih došlo je na red i brojanje bolničkih kapaciteta. U KBC-u Split ukupno je popunjeno 50,68%. U KBC Rijeci imamo popunjenost centra od 30,43%, u KBC Osijek 51,38%, u KB Dubrava 90,20%. Dubrava popušta, jasno je to u ovom trenutku i laicima. Jučer je u tu bolnicu dopremljeno dodatnih 10 respiratora. Od čega jedan tehnički nije adekvatan, oni će upogoditi dakle 9 njih. Međutim, danas pripremimo novu tranšu od 20 respiratora, od 39 sestara i 5 anestezijologa uz one koje su jučer došli. Ali da je barem samo to problem. Upućeni tvrde ta se bolnica godinama sistemski uništava. Pismo liječnice koja upozorava na nedostatak hrane, lijekova kao i na neadekvatnu skrb samo je eskalacija. Inspekcijski nalaz Ministarstva zdravstva još se očekuje, a u međuvremenu liječnici potpisuju peticiju kao potporu anonimnoj liječnici. Ja sigurno ne lovim vještice, kao što sam rekao jučer. Svaka informacija, ukoliko je utemeljena, ukoliko je istinita, mi je i više nego dobrodošla. Čujem i već sam kontaktirao KB Merkur da je nekako anonimno pismo došlo iz te ustanove. Treba provjeriti prvo istinitost toga i naravno onda ukoliko je nešto od toga istinito postupati. No ravnatelj bolnice odgovara na prozivke da se liječnici, koja ipak nije anonimna, prijetilo otkazom. U kliničkoj bolnici Dubrava ne provodi se nikakav progon, a posebno se ne progone osobe koje ukazuju na moguće nepravilnosti. Kolegica koja je pisala pismo na njega se i potpisala, tako da je njen identitet poznat i ne provodi se nikakva istraga. Nakon što smo zaprimili pismo u kojem kolegica ukazuje na nepravilnosti, zatražili smo provođenje nadzora od Povjerenstva za unutarnji nadzor KB Dubrava. Svrha nadzora nije progon nad kolegicom. Autorici pisma nitko nije prijetio i odbacujemo bilo kakvu mogućnost otkaza. Iz Splita na rekordan broj zaraženih u toj županiji stiže dramatično upozorenje. Krajnje ozbiljno upozorenje. 50% je previše. Osobito u odnosu
na broj novo zaraženih u županiji. Ovih preostalih 50% slobodnih će vrlo brzo biti zauzeti. Brojke nikako nisu dobre i mi očekujemo daljnji rast, nažalost, s obzirom koliko imamo ljudi u samoizolaciji. A u Zagrebu nakon jučerašnjih 211, danas opet skok na gotovo 600. Ako vi prilikom ispunjavanja anamneze, znači i intervjuiranja vašeg liječnika obiteljske medicine i znači epidemiologa ne kažete s kim ste bili, vi niste napravili nikakvu korist tom vašem prijatelju ili poslovnom partneru, nego nažalost štetu. A brojati zaražene ne moraju više samo i isključivo epidemiolozi, već i liječnici obiteljske medicine. U slučaju pozitivnog nalaza molimo da skupite popis bliskih kontakata. Vrlo nam je važno da reagirate i vi sami, znači pozitivni pacijenti, koliko mogu nazvati bliske kontakte. Na kraju priče, nadajmo se, neće biti spašavaj se tko može. Mateja Dominiković, N1 Zagreb. Osvrnimo se na ovo zadnje. S obzirom na mnogobrojne upite i očito raspad do sadašnjeg sustava praćenja i testiranja zaraženih od koronavirusa, Hrvatski zavod za javno zdravstvo dao je upute za oboljele i bliske kontakte. Tako onima koji dobiju pozitivan nalaz preporučuju ostanak kod kuće i fizičku izolaciju od ukućana. Kažu i sljedeće, obavijestite svog izabranog liječnika telefonom ili e-mailom, a on će vam dati upute o izolaciji te po potrebi otvoriti bolovanje. Ako ste zaposleni u sustavu zdravstva ili socijalne skrbi, odmah obavijestite svog poslodavca koji će kontaktirati teritorijalno nadležnog epidemiologa radi procjene potrebe daljnjeg postupanja unutar kolektiva. Ostanite u izolaciji 10 dana, pri čemu je datum oboljevanja nulti dan, a drugi dan bolesti je prvi dan izolacije. Nakon 10 dana izolacije osoba nije zarazna za okolinu i ne treba se ponovno testirati. Izuzetak su teški klinički oblici COVID-19 i imunokompromitirani bolesnici. Također obavijestite bliske kontakte te ih uputite da se jave izabranom liječniku radi karantene koja traje 10 dana od zadnje kontakta s vama. Bliski kontakti su inače sve osobe s kojima ste bili u kontaktu unutar 48 sati prije pojave prvih simptoma, odnosno oduzimanja brisa ako ih nemate. Pripremite njihov popis, nadležnu epidemiološku službu će to zanimati i oni će vas to tražiti ako im zatreba. Ukoliko ste bliski kontakt, onda je ovaj redoslijed i radnje same su zapravo slični kao i u slučaju zaraze, ostanak od kuće, izolacija, obavijest liječniku koji će uzeti podatke o oboljeloj osobi čiji ste bliski kontakt radi provjere i po potrebi otvaranje bolovanja. Tu je i obavijest poslodavcu koliko radite u sustavu zdravstva i socijalne skrbi radi karantene u kojoj trebate biti 10 dana. Dakle, to su te upute koje je dao Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Idemo sada do Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo gdje je naša Mateja Dominiković. Mateja, evo, nakon ovoga dana u kojem bismo mogli reći da smo doživjeli jučer nekakvo zatišje, brojke ponovno rastu kao i broj preminulih. Imali stožer plan za zaustavljanje ove epidemije ili širenja koronavirusa? Rastu brojke, Igore, rašće i još, evo sada je 6 i 5, ovdje preko puta Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i dalje radi laboratorij dijagnostički gdje se zapravo uzimani uzorci, odnosno uzeti uzorci analiziraju, a kako mi kaže moj večerašnji gost, sve je više testiranja i sve je više pozitivnih. Samo kada uzmemo u obzir prošlu srijedu, dakle proteklog tjedna i danas, broj se udvostručio kako hospitaliziranih, tako i pacijenata na respiratoru. No, o svemu će nam detaljnije reći nešto Krunoslav Capak. Dobrodošli u program N1 televizije. Za početak, evo, čuli ste moj kratki uvod. Imamo Njemačku koja danas izlazi sa novim mjerama, dakle djelomični lockdown, odnosno usudila bih se možda reći čak i potpuni. Kamo mi idemo? Dobar večer. Dakle, mi smo tek donijeli, u nedjelju smo objavili mjere, u ponedjeljak su objavljene u Narodnim novinama, a od jučer vrijede. Dakle, mi efekt tih mjera još ne možemo vidjeti jer je tek su jedan dan u primjeni. Mi očekujemo da će ove mjere koje smo mi donijeli imati efekt. Kad su velike brojke, onda su veliki i skokovi. Dakle, nama sad stalno skaču brojke iznad 2000, pa padnu ispod 1000, pa opet na 1000 i nešto. Dakle, kad su velike brojke, onda svaki pik, dakle, donosi veliku brojku. Mi se nadamo da će ove mjere dati efekt i da će se
krivulja koja je za sada uzlazna sa ovim varijacijama se početi izravnavati. To govore i neki matematički modeli upotrebljeni u Europi i prognoze naših matematičara. Dakle, nadamo se da će tako biti. U svakom slučaju, u ovom trenutku možemo reći da imamo rast dvostruko u odnosu na prije tjedan dana do 10 dana. To bi dakle, mogli to reći je svaki da je eksponencijalni dan, ako gledamo tjedni. To je ako gledamo tjedne, dakle od prije tjedan dana, danas imamo dvostruko. Mm-hmm. Prekjučer smo imali dvostruko, dakle to je veliki rast, nije eksponencijalni, ali veliki rast u odnosu na tjedan dana ranije. S obzirom na to da će mnogi reći da nam je Njemačka nekakav role model, odnosno uzor, oni sada idu u zatvaranje kafića, restorana, ugostiteljskih objekata, totalno minimaliziranje društvenih okupljanja, na pet ih su ih sveli i to između dva različita kućanstva. Dakako, cijelo vrijeme naglašavate nema lockdowna, odnosno vlada naglašava nema lockdowna. Međutim, koliko je on realan u ovom trenutku? Mi epidemiolozi bi vrlo rado još strože mjere. Međutim, moramo imati u vidu važnu činjenicu da se radi o bogatim zemljama, dakle koje imaju rezerve financijske i mogu se priuštiti dodatne lockdowne. Naša vlada mora voditi brigu o tome da smo mi zemlja čiji GDP ovisi pretežno o potrošnji i ovakve mjere kakve je Njemačka večeras najavila u ovom trenutku u Hrvatskoj se ne razmatraju. Ali dakako, ako ćemo imati veliki rast i ako ćemo imati velike brojke, onda ćemo razmatrati koje su to daljnje mjere. Mm-hmm. Ne trebamo doći do Njemačke. Vidimo, nama susjedna Slovenija također ima puno strože mjere nego što imamo mi. One sve stoje i nama na raspolaganju. Mm-hmm. Vidjet ćemo kako će biti situacija. S obzirom da nam je incidencija, ako se ne varam, još uvijek 400, jel tako, na 100.000 stanovnika, kada ona dođe blizu 450, više manje sve države se odluče na policijski sat. Jesmo li mi blizu toj odluci? Pa nisam baš siguran da je tako da je 450 granica na koje se odlučuju za policijski sat. Dakle, nama i ta mjera, mi jesmo već razgovarali dakako i o toj mjeri, stoji nam na raspolaganju, ali za sad ju nećemo uvoditi. Testiranja. Povećava li se kapacitet, odnosno sigurna sam da se povećava. Koliko možemo očekivati otprilike sutra? Ne kažem da ste prorok, međutim znate otprilike koliko se ljudi evo danas primjerice testiralo. Gledajte, jako je teško prognozirati bilo što. U svakom slučaju danas će biti još više testova napravljenih nego jučer, a vjerojatno će i brojka biti nešto veća. Brojka pozitivnih? Pozitivnih, da. Testiranje na Velesajmu, na istočnom parkiralištu, pušteno je u funkciju, no velika je tamo gužva. Neki građani se žale uvjetno da nisu jednostavno stigli, da su došli tamo, čekali su, međutim do kraja radnog vremena jednostavno se nisu stigli testirati. Imate li vi takve dojave i možete li pomoći? To se dogodilo jučer jer naprosto više nije bilo niti materijala. Dakle, građani trebaju računati na to da je to jedno dislocirano mjesto na kojem se uzimaju uzorci. Mi imamo inače 3 COVID ambulante u Zagrebu koje uzimaju uzorke u domovima zdravlja. Imamo Zavod za javno zdravstvo grada Zagreba i Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Naši drive-ini svaki dan funkcioniraju. Mi smo zbog prometnih gužvi pozvali građane da idu na Velesajmu, ali to je dislocirano mjesto gdje mi onda moramo, ukoliko nam ponestane štapića ili transportnih podloga, onda treba neko to donijeti. To se dogodilo jučer, dakle da smo u neko vrijeme više nismo imali materijala pa smo trebali zatvoriti. Zbog toga nam je žao, ali evo sad je uzimanje brisova preuzeo Zavod za javno zdravstvo grada Zagreba i domovi zdravlja grada Zagreba. Mi smo 4 dana, Hrvatski zavod za javno zdravstvo je odradio 4 dana, što nam je značajno opteretilo našu mikrobiološku službu. Pa se malo kombinirate sada. Pa se sad malo kombiniramo. Mm-hmm. Dakle, mi nemamo tako veliki broj mikrobiologa. Preopterećeni su i morali smo malo napraviti pauzu. Međutim, te pauze nažalost nema jer nam je iz drugih općih bolnica i drugih zavoda za javno zdravstvo u Hrvatskoj danas ponovo pristigao veliki broj uzoraka. Radio je naš drive-in ovdje u Rockefellerovoj dvorani, tako da je opet nam je ogroman broj uzoraka koje obrađujemo. Biste li rekli da djeluju ove dosadašnje mjere, odnosno da preformuliram pitanje, mislite li da su mjere dobro iskomunicirane?
Pa mi smo nastojali mjere dobro iskomunicirati. Možda ima nekih sitnih nerazumijevanja za koje dobivamo upite i upućujem građane da zovu naš call centar 113 gdje sjede naši volonteri i naši zaposlenici Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo koji imaju sve informacije o tome i kogod ima neko pitanje vezano uz mjere i uz primjenu mjera može zvati 113. I za kraj, što će donijeti ovo novo skraćivanje samoizolacije? Pojasnite samo kratko građanima da to vrijedi i za sve one koji su već sada u samoizolaciji. Dakle, svima od momenta donošenja ove mjere, a to je jučer, dakle, svi trebaju biti u samoizolaciji 10 dana. Dakle, oni kojima je bio to 11. dan prekidaju samoizolaciju, kome je 10. dan, oni su završili samoizolaciju. Dakle, to se primjenjuje na sve. Od sada je samoizolacija 10 dana. S time da moramo upozoriti, dakle, da to i jasno u našim uputama piše, da se građani koji izlaze iz samoizolacije trebaju još neko vrijeme držati mjera, dakle nositi masku, ne ići na sastanke na kojima ima puno ljudi itd. Ako se ne varam, mi smo prošli četvrtak imali rekord u broju novozaraženih, je li tako? Tako je. Hvala vam, gospodine Capak, na ovom razgovoru. Evo, Igore, čuli smo, dobro sam pogodila. Prošlog četvrtka bio je rekord, a čini mi se da bi sutra se također mogao nazirati barem približno sličan broj novozaraženih, jer evo čuli smo i ravnatelja Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo doktora Capaka koji kaže da je povećan broj testiranja, a samim time sigurno i povećan broj pozitivnih testova. Hvala tebi, Mateja, i tvom gostu. Mateja Dominiković javila se ispred Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Posle, dakle, u zdravstvenom sustavu sve više epidemiologa se, dakle, pokušava rasteretiti opterećenjem liječnika obiteljske medicine, kojima to nije baš drago. Ministar zdravstva Vili Beroš otkrio je da su oni na koje je mislio jučerašnju izjavu o davanju maksimuma upravo primarci. Dramatičan poziv na opću mobilizaciju zapravo je bila prozivka. Ministar smatra da obiteljski liječnici ne pomažu dovoljno epidemiolozima. Primamo u Ministarstvo zdravstva i HZZO mnoge dojave o tome da liječnici obiteljske medicine ne obavještavaju niti osobe koje su njihovi osiguranici, niti kontakte o tome da su potencijalno u riziku od oboljevanja od ove bolesti. Nekorektno je to svaljivanje krivnje sa sustava na njihova leđa, odgovaraju primarci. Mi smo svjesni težine situacije i daćemo sve od sebe, ali ako nešto ne stignemo, jednostavno ne stignemo. Ukoliko bi se skoncentrirali samo na praćenje kontakata, onda ništa drugo od svog posla ne bi mogli raditi. Obiteljska medicina odavno ističe da ih nema dovoljno, te da uz posjete i cijepljenja odgovaraju na brojne pozive i poruke, no ministar nije uvjeren. Oni kažu da su pretrpani, a ja ću vas onda pozvati jedan dan da dođete u ministarstvo i da vidite koliko građana javlja da ne mogu doći do ostvarenja prava na primarnu zdravstvenu zaštitu, i sad ću tu stati oko primarne. Mi danas imamo i po 150 kontakata dnevno, na koji su nas svi očigledno uspjeli dobiti na telefon ili naći nas na poslu da obave svoju konzultaciju. Ako taj 151. nas nije mogao dobiti, onda to sasvim sigurno nije naša greška. HZZO je pak prozvao obiteljske liječnike koji negoduju zbog brojnih kontrola. Neshvatljivo nam je da doktori iz KOHOM-a, koji su naši ugovorni partneri, prozivaju HZZO u ovim teškim vremenima zbog obavljanja svojeg redovnog posla, kojem je cilj da naše osigurane osobe ne bi bile zakinute u svojim pravima na zdravstvenu zaštitu. Treba napomenuti da svatko tko svoj posao radi sukladno potpisanom ugovoru ne treba se bojati nikakve kontrole. Da Hrvatska ima oko 160 epidemiologa, znalo se još u ožujku. Da su na rubu snaga, priznali su još ljetos, a amen za zapošljavanje pomoći nedavno je stigao. Pomoć nam stiže, to će biti doktori medicine koji rade pod nadzorom, postepeno nam dolaze, javljuju se, uvodimo ljude u posao. Ravnateljima bolnica sugerira se zapošljavanje prije svega medicinskih sestara bez natječaja na 60 dana do provedbe natječaja, angažman studenata i zapošljavanje 1000 njegovatelja s burze. Ravnatelji kažu rade na tome. Stručne službe su pokrenule cijelu proceduru i kažem i prije nego što je ministar to danas proslijedio zdravstvenim ustanovama, pa ja se nadam kroz tjedan, dva, tri da definitivno to normalno mora se pokrenuti postupci i
ono što se kaže promijeniti opći akti da se taj dio zadovolji. Neke bolnice traže povlačenje svojih specijalizanata iz drugih ustanova. Preraspodjeljuje se radna snaga. Na sve se načine pokušavaju zakrpati rupe sustava u kojem su uz kroničan nedostatak mnogi u samoizolacijama i izolacijama. Dobivam poruku da je lako to iz toplog kabineta sve organizirati, međutim najmanje sam u toplom kabinetu i isto tako rekao bih da moja fotelja nije topla nego je prevruća u ovom trenutku i dajem sve o sebe u svoje suradnike da nađemo optimalan model odgovora na ovu krizu. Većina me sluša i podržava jer vide da to radim za opće dobro. Potezi koji se sada vuku mogu pomoći, slažu se u Hubalu, ali smatraju da se o tome trebalo ranije razmišljati. Kad smo bili relativno mirni od zaraze, kad se nije ništa dešavalo, znači 5-6 mjesec, onda se trebalo sve pripremiti da ih se sad aktivira. Mi sad krećemo s pripremama, aktivacijom, to je već trebalo biti napravljeno. Jer brojke nemilosrdno rastu, a jesenski val nije iznenađenje. Vanja Kranic, N1, Zagreb. A kao što sam najavio, gost dnevnika je predsjednik Hrvatske liječničke komore Krešimir Lulitić. Dobar dan, dobrodošli gospodine Lulitić. Dobar večer, hvala na pozivu. Evo, vidjeli smo što kaže ministar Beroš danas, malo je pojasnio onu svoju izjavu od jučer, zapravo onu objavu na društvenim mrežama. Kako ste vi to shvatili, ovo oko primaraca, kao prozivku nekakvu ili opravdanu kritiku? Pa ja bih uvodno rekao da nam retorika prozivki načelno ne treba u ovo vrijeme galopirajuće pandemije, da se svi moramo uloviti za isti štap i zapravo djelovati zajednički. Dakle, ova situacija sa primarnom zdravstvenom zaštitom, ja vidim i komora vidi na sljedeći način. Epidemiologa je malo i jasno je da od trećeg mjeseca drže prvu crtu u smislu traganja za kontaktima i svih ovih administrativnih poslova. Međutim, jasno je također da 150 epidemiologa ne može kvalitetno pratiti kontakte kad je situacija bila sa 100 ili 50 novozaraženih dnevno i danas kad imamo 2500. Ali isto tako smatramo da epidemiolozi trebaju raditi svoj posao, a obiteljski liječnici svoj posao. Ovdje govorimo o jednom problemu koji je više administrativnog tipa. Znači, brojne zemlje, a to sugerira i Europska ECDC, dakle krovna Europska organizacija za kontrolu bolesti, sugeriraju da u trenucima rastuće epidemije da se traganje za kontaktima i upisivanjem i administrativnim dijelom općenito kontakt tracinga zapravo bave i nezdravstveni radnici, laici, volonteri, svi oni koji mogu pomoći. Dakle, naša ideja je da se, jer gledajte, mi moramo razmišljati na način da će ova epidemija trajati još sljedećih 6, možda i 12 mjeseci do nekakvog masovnog procjepljivanja. Dakle, mi sa prebacivanjem jednog posla na obiteljske liječnike dugoročno to ne može izdržati, jer obiteljski liječnici su, i onako ih je premalo, oni su i preopterećeni. Kad bi se i ovo sve svelo na njih, onda bi oni bili još manje dostupni u ovom kontekstu što to ministar već govori da su nedostupni ili da su smanjeno dostupni. Dakle, dobro, vidimo, ali očito da je to plan. I evo, stigle su i upute Zavoda za javno zdravstvo u kojem piše, uopće više nema epidemiologa tamo, nego se kaže pripremite kontakte ako ih budu trebali oni za neki slučaj, a sve je prebačeno na obiteljske liječnike, a vidimo predsjednica Kohoma kaže mi ćemo napraviti koliko možemo. Gdje će onda završiti ti pacijenti u procjepu između toga što traži ministar i onoga što kaže obiteljski liječnici? Ovdje govorimo o novooboljelima, upisivanju i kontaktiranju novooboljelih i u kontaktiranju njihovih kontakata. Mi već zadnjih dva tjedna svjedočimo da je sustav kontaktiranja kontakata bitno narušen, da ne kažem da je pred slomom, a samim tim to je jedan od važnih alata u kontroli epidemije. Dakle, dugoročno rješenje prebacivanjem tog posla na obiteljske liječnike nije održivo i ono što smatram da treba donijeti, a o tome je također govorio ministar, osnovati kontakt centre pri Zavodima za javno zdravstvo u kojem će raditi, ponavljam, nezdravstveni radnici, osobe koje će biti pod kontrolom epidemiologa, ali koje će se baviti upravo time nazivanjem i upisivanjem kontakata. Ministar se na pitanje oko stanja u zapravo zdravstvenom sustavu danas onako malo i obrecno na neke napise koje kaže vidio da smo na rubu, da smo pred slomom. Kakve su vaše informacije o stanju u zdravstvenom sustavu trenutačno? Pa mislim da moramo vrlo jasno komunicirati našim građanima da je situacija vrlo ozbiljna i zabrinjavajuća. Ako mi imamo u tjedan dana udvostručenje broja aktivno bolesnih, ako imamo u peterostručenje u tri tjedna dnevno novo oboljelih, ako imamo 1000 pacijenata hospitaliziranih, 70 na respiratoru, dakle ne možemo komunicirati da je situacija dobra ili da je situacija ide na bolje, nego da je situacija zabrinjavajuća.
Jovanovića i da ćemo tek za sljedeća 2 do 3 tjedna vidjeti vrhunac ili zapravo još dodatni porast hospitaliziranih pacijenata, svih ljudi kojima je treba bolnička skrb, upravo iz onog razloga što sam rekao da 2 do 3 tjedna treba da ove brojeve novozaraženih dnevnih vidimo kao pacijente u bolnicama. Toliko traje inkubacija i komplikacija same kliničke slike. A što je uopće s organizacijom sustava? Čujemo kritike evo iz Hubola da je trebalo iskoristiti ono ljetno vrijeme, onaj ljetni predah za te neke stvari. Pa i pričalo se uostalom o studentima završnih godina, o tim call centrima gdje bi bili oni koji su laici za ta pitanja, ali bi bili priučeni. Je li išta od toga učinjeno kroz taj period? Pa nemam informacija da je nešto od ovih konkretnih stvari koje ste rekli učinjeno. Ne bi se vraćao na proteklo vrijeme, ako je se i moglo nešto, to je perfekt sada i ne možemo, ne vodi nas nigdje razmišljanje što smo mogli napraviti. Mislim da trebamo sad vidjeti što se da u ovom trenutku učiniti. Prvenstveno da se uspostavi kolika tolika kontrola nad ovim brojevima, a tu govorimo prvenstveno o broju, znači o kapacitetu testiranja i isto tako o kontakt tracingu, dakle traganju za kontaktima. Kad bi uspjeli to vratiti, kad bi uspjeli na neki način iskontrolirati ove brojeve, a to znači da oni koji su kontakti istog dana saznaju da su kontakti zaraženog i da se idu u samoizolaciju, a ne nakon 2, 3, 4 ili čak 5 dana, onda to znači da bi imali sigurno bolje brojeve za narednih recimo 2 do 3 tjedna. Isto tako, govoreći o ovim mjerama o kojima evo kolega Capa govorio prije koju minutu u dnevniku, uz mjere koje su donešene, ono što je bitno da vidimo pridržavaju li se naši građani tih mjera. Dakle, mi možemo propisati i najstrože moguće mjere, ako se naši građani ne pridržavaju toga, onda neće biti efekta. Da, kad već spominjete budućnost, vi ste predložili da se stanje popravi uključivanjem i umirovljenih liječnika. Kakav je tu sad odaziv? Vi imate najegzaktnije podatke o tome, kaže ministar Beroš. I što je uopće s uključivanjem svih onih koji zapravo jesu neke zdravstvene struke, a ne znam, na zavodu za zapošljavanje su ili su nezaposleni, rade nešto drugo i mogli bi se uključiti? Tako, evo, na inicijativu ministra Beroša koji je kontaktirao Liječničku komoru i zamolio da kontaktiramo naše umirovljene članove, vidimo koliko je njih spremno, u prvom redu sposobno, a onda i spremno pridružiti se i staviti na raspolaganje. Mi smo to učinili, 50-ak naših kolega u mirovini javilo se i iskazalo spremno staviti se na raspolaganje. Ponovit ću još jednom da oni nisu predviđeni za rad sa COVID bolesnicima u COVID centrima, dakle oni su sami po svojoj dobi rizična skupina, ali isto tako mogu raditi od ovog u pomoći epidemiolozima za traganje za kontaktima, do primjerice umirovljeni radiolog može iz svoje kuće očitavati nalaz rengena ili CT-a, danas to tehnologija dopušta. Što se tiče ovih drugih osoba koje ste spomenuli, pa gledajte, ako je pandemija danas kriza s kojom se suočava cijela država, i ekonomska i naravno zdravstvena, ali i društvena kriza, onda trebamo upregnuti sve resurse da bi se pandemiju stavilo pod kontrolu, a to uključuje i zapošljavanje privremeno osoba sa burze rada, upravo u ovom dijelu pomoći epidemiološkim centrima, odnosno za kontroli za kontaktima, a isto tako i njegovatelja i drugog zdravstvenog kadra kao ispomoć u bolnicama i drugim zdravstvenim ustanovama. Recite mi još na kraju, vezano uz KB Dubrava, da li ste potporu liječnici koja je istupila ili onima koji su nju podržali, ostavite li pri tome, jeste li spremni pružiti svu pa i pravnu pomoć ako do toga dođe toj osobi? Da, naravno, podržali smo, jer gledajte, ako 30-ak kolega su potpiše izjavu kolegice, onda je očito da se radi o točnim navodima. Mislim da bi se i uprava bolnice u Dubravi trebala fokusirati na otklanjanje upravo ovih poteškoća u radu respiratornog centra i cijele bolnice, a ne na neki način vršiti ili pritisak ili istragu nad samim liječnicima koji su ukazali na poteškoće. Oni koji ukazuju na probleme u funkcioniranju sustava zapravo čine vrlo odgovoran čin, ukazujući na potrebu razrješenja i svladavanja tih problema. Doktore Lujetić, hvala vam lijepo što ste bili gost Dnevnika N1. Hvala vama. U korona vremenu u kojem živimo, rijetko je koja vijest uzburkala duhove kao ona da tvrtka iz Međimurja radnike koji završe u samoizolaciji namjerava kažnjavati smanjenjem plaće. I dok direktor Tehniksa kaže da je došlo do nesporazuma i tvrdi da će učiniti upravo suprotno, nagraditi radnike, osude stižu sa svih strana.
Ukoliko se izvan rada u halama tvornice Tehniks budu neodgovorno ponašali i završe u samoizolaciji, završit će mjeseci s manjom plaćom za 10%. Izjava direktora tvrtke iz Donje Kraljevca tema je dana u cijelom Međimurju. Mislim da je dobro direktor mislio o tome. Bi to vama bilo u redu? Pa po jednoj strani da, po jednoj ne. Vi biste na to pristali? Pristao, da. Ne može. Pa evo, vezano za samoizolacije i za smanjenje plaća, što mislite o tome? Dan poslije prvi čovjek Tehniksa kaže da je došlo do nesporazuma te da neće nikome umanjivati plaću. Pa zapravo ja sam, to se krivo izrazio doista, ja sam mislio da ljudi ozbiljni, oni koji su u samoizolaciji, nisu se javljali u firmu 2-3 dana, pa sam htio njih upozoriti i danas su se oni već svi javili. Mi nismo nikome skinuli 10% plaće, nićemo to skinuti, to je sigurno jer mi smo odgovorna firma, imamo prosjek plaća više od 8000 kuna. Dapače kaže da priprema i nagradu na kraju godine, no za one koji će biti u samoizolaciji nudi smještaj u hotelu koji je u vlasništvu tvrtke. Ako djelatnik koji je u samoizolaciji dobi svoju sobu i da nutra ima 3 obroka i sve hrane, kad to prođe, ti 10 dana nije to daleko, ide na posao, nam je važno da imamo zdrave ljude i garantiram ja i nikada niko nije ovdje do ovoj kompaniji manje plaću, niti će dobiti. Dapače, svi će dobiti stimulacije jer je jedna dobra proizvodnja. Iz sindikata poručuju kako je ovo neprihvatljivo i protuzakonito. Podnijeli su pritužbu pučkoj pravobraniteljici zbog diskriminacije te upozoravaju da je problem što radnici nisu organizirani. Poslodavac ne može jednostrano donijeti odluku o umanjenju plaće koja je ugovorena. On zapravo i krši mjere koje su vezane za COVID, diskriminira radnika na osnovu njegovog zdravstvenog stanja. Poslodavac ne smije radniku umanjiti plaću niti ga penalizirati, ne smije niti ograničavati slobode glede odabira mjesta samoizolacije, poručuju sindikata. Ministra pravosuđa ideja je također začudila i smatra je nedopustivom. Dakle, malo moram reći da je poprilično jedna čudna izjava i na način kako se on odnosi prema svojim zaposlenicima. Dakle, ne znam što ga je nagnalo na to, ali mislim da nije korektno da na takav način postupa. Mještani dijele mišljenje. To se ne smije, ali ljude je strah reagirati. Pa mislim da to nije fair jer nisu ljudi krivi ako se zaraze, jer ne bira, to je prenosivo, tako da. Bila bi definitivno u strahu i sumnjam da bi se i ljudi odlučili na nekakav otkaz ili nešto, jer situacija je takva da jednostavno ljudi ostaju bez posla i teško je pronaći posao. Mislim da nije u redu. Ja nisam kriva što sam samo u izolaciji. Ja ne radim tu, ali mislim da nije u redu. Je li bilo radnika koji su prešućivali dobivene mjere, pa je cilj zaplašiti ostale ili nešto treće? Direktor uvjerava, sve je bio nesporazum, tajnica je pogriješila, no obavijest je i dalje na ulazu. Anja Perković, N1, Donji Kraljevec. Dobrodošli natrag, gledate Dnevnik N1. Vlada će sutra raspravljati o rebalansu proračuna za ovu i novom budžetu za sljedeću godinu. Ministar financija na stol sindikatima u javnim službama prije toga stavio je prijedlog o stopiranju obećanih povišica, ali i neisplate božićnica, te odmah dobio unisono ne. Sve oči uprte su ministra financija. U ovim okolnostima se je upitno osim plaća i mirovina. Tako je Marić danas sa sindikatima otvorio pitanje ranije dogovorenih povišica, ali ne isplate božićnica od 1500 kuna. Ideja je, dok još uvijek postoji ovakva razina neizvjesnosti, da se visina povećanja i dinamika povećanja dodatno razmotri. Sindikati složni ne dolaze u obzir. Jer smo u poznatim uvjetima kada su bile i projekcije proračuna puno lošije nego što su sada, prihvatili odgodu povećanja osnovice za 1. siječnja 2021. godine i smatramo da nema nikakvih ekonomskih zapravo niti gospodarskih razloga da u ovom trenutku sindikati na to pristane. U ovim okolnostima s nikad gorom epidemiološkom situacijom mislim da treba razmišljati upravo što dati više, kako ljudima zahvaliti za ono što rade. Nikad više nisu radili nego što radimo sada. Vjerojatno nije ni ministar. Sam je priznao da su 4 godine rada pojeli COVID mjeseci. Prije prijedloga proračuna za iduću već sutra je na redu rebalans za ovu godinu. Da bi se nekome dalo, kao što se dalo veledrogerijama, nekome se moralo uzeti. Ministru pravosuđa i uprave 20 milijuna kuna. Našli smo nekakve uštede u dijelu kapitalnih ulaganja koje nam nisu nužna, tako da evo, mogu reći što se tiče mog resursa,
resora da smo zadovoljni rebalansom. A što, koja kapitalna ulaganja, da, od čega odustajete? Pa od određenih investicija koje se nalaze, znači obnove nekakvih zgrada po Hrvatskoj, ali radi se o nekakvim manjim iznosima. Puno veći iznos morao bi se izdvojiti za nabavku borbenih zrakoplova. Ponude su tu, ali ima li novca? Dat ćemo prijedlog na koji način se to može i financijski zatvoriti. Na tome radi međuresorna skupina koja sastoji se od ljudi i u Ministarstvu financija, Ministarstvu vanjskih poslova, ali isto tako stručnih ljudi iz Ministarstva obrane, odnosno oružanih snaga. I sa tim mislimo ćemo dobiti jedno realno rješenje koje će svakako pokrivati ovaj dio nedostatka financijskih sredstava koji je uzrokovan kompletnom ovom pričom vezano za COVID. Ministarstvo obrane godinu završava s 540 milijuna manje od predviđenog. Daljnja modernizacija vojske čekat će neka bolja vremena. Na njih ipak ne bi trebalo predugo čekati. Prema trenutnim projekcijama mi vidimo taj oporavak krajem 2022. godine, odnosno za neke djelatnosti početkom 2023. Vlada se dobrim dijelom oslanja na evropski novac. 22 milijarde prilika je za zaokret. Novca neće biti bez nacionalne strategije i konkretnih projekata. Oporba misli da se s time kasni. Ono što nas brine je da će u ovakvim nekim kratkim rokovima na brzinu zapravo doći do recikliranja nekih starih projekata koji će nastaviti business as usual. U vladi to odbacuju, iako je sastanak na tu temu prošle subote poremetio upravo COVID i zaraza jedne od ministrica. Anka Bilić-Keserović, N1, Zagreb. U središnjici HDZ-a poslije podne je održana online sjednica predsjedništva i nacionalnog vijeća te stranke na kojoj je ministar financija Zdravko Marić govorio o prijedlogu rebalansa proračuna za ovu godinu i prijedlogu proračuna za sljedeću. Sve je pratio Hrvoje Krešić. Hrvoje, je li ipak osim premijera došao još tko na tu online sjednicu fizički, mislim u središnjicu HDZ-a, i što kaže premijer o onome što se sutra treba događati na sjednici vlade? Bio je tu ministar Medved, bili su tu i drugi premijerovi bliski suradnici, ali to je manje više bilo to. Čak i ministri Marić, odnosno ministrica Tramišak, koji su bili najavljeni da će ovdje danas biti i da će fizički s premijerom predstavljati drugim članovima predsjedništva i drugih tijela u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, planove za sutrašnji dan nisu na kraju krajeva došli ovdje. Andrej Plenković govorio je dakle ukratko o sadržaju sastanka, onome što se treba očekivati na vladi. Potvrdio je recimo da će zaista biti, kao što smo to sinoć i objavili, prvi čovjek Fonda za obnovu Damir Vanđelić, ali je i demantirao da se uopće na bilo kakav način razmišlja o njemu kao potencijalnom HDZ-ovom kandidatu za gradonačelnika Zagreba. Naravno, jedan nezanemariv dio je posvetio upravo i ovim temama pregovora sa sindikatima. Pitao sam ga kako to da se sada otvara ta tema ponovo pregovora sa sindikatima, i to s onim sindikatima s kojima je postignut dogovor na samom kraju petog mjeseca, kad se manje više moglo nagađati kako će fiskalno i financijski izgledati ova godina, odnosno epidemiološki ova jesen. Evo što je odgovorio. O tome uvodu govorio ministar Medved, koji je predsjedavao tom koordinacijom. Dakle, riječ je o prijedlogu niza mjera koje su uoči tog sastanka pripremili svi nadležni resori. Koliko sam ja do sada dobio informacije, one se još u ovom trenutku, možemo to tako reći, dotjeruju. Mislim da su sveobuhvatne i da pogađaju u srž onoga što bismo trebali poduzimati kako bi nam se radikalizacija, nasilni ekstremizam pa i terorizam kasnije ne događali, to jest da ih spriječimo u društvu. Danas ste se, odnosno niste vi, ali razgovarali ste sa sindikatima o stvarima koje su dogovorene na samom kraju petog mjeseca, dakle relativno nedavno, kad se moglo otprilike pretpostaviti kako će izgledati jesen, makar u nekim grubim crtama. Koliko uopće ima tu prostora sada za nekakav pokušaj nekih novih dogovora kad je riječ o tako svježoj stvari? Pa što se tiče dijaloga sa sindikatima, mi smo prije dva tjedna, čini mi se, održali jedan jako dobar sastanak sa predstavnicima svih ključnih, najvećih sindikalnih središnjica. Dogovorili smo jedan novi, redovitiji, sustavni model razmjene mišljenja, razgovora o ključnim pitanjima. Dio sugestija koje smo tada čuli od predstavnika sindikata su već i u dvije dosta bitne odluke, ja bih rekao čak inkorporirane. Prva je kod ovog novog paketa mjera koje je donio Hrvatski zavod za zapošljavanje. Govorilo se o nemogućnosti da poslodavci daju otkaz onim radnicima
koji dobivaju mjere i ta sugestija je uvrštena, ako ste to primijetili, u odluku Upravnog vijeća Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Ono što me posebno veseli da je baš takva odluka donesena uz suglasnost svih članova. Dakle, podsjećam, u Upravnom vijeću HZZ-a za širu javnost, ja znam da vi znate, su i predstavnici poslodavaca i predstavnici sindikata. I to je bilo jako dobro. Druga takva odluka će biti i ona koju ćemo sutra obznaniti, ona se tiče iznosa minimalne plaće. Dakle, i tu vidim da pokušavamo pronaći zajednički nazivnik gdje god možemo. Što se tiče dogovora sa sindikatima, mi smo, kao što znate, uspjeli zajedničkim konsenzusom odgoditi određena povećanja koje su prema onoj dinamici koju smo dogovorili trebala biti sada. Danas je napravljen prvi sastanak, razmjena mišljenja. Mi smo i do sada bili vlada koja je u ovom prvom mandatu povećala plaće i u državnim i u javnim službama. Ukupno smo trebali ići na 18,3%, sad je ovih 2% trebalo biti 1. listopada, ali to povećanje je odgođeno. Ja mogu već danas kazati da ćemo mi kao vlada, siguran sam, nakon rebalansa učiniti sve da se isplate božićnice. Dakle, to je jedna poruka koja mi se čini važnom. O tome smo danas razgovarali nakon tog sastanka na užem kabinetu. A što se tiče dinamike povećanja plaća u idućoj godini, tu u ovom trenutku otvaramo proces razgovora i apeliramo na sve za osjećaj za realnost. Dakle, vidjet ćete sutra i rebalans i proračun. Mislim da radimo ono što je maksimalno moguće u ovom trenutku. Dakle, mi smo do sada imali postignuća koja su podcrtala odgovornost u upravljanju javnih financija, u proračunskom višku, u smanjivanju javnoga duga. Prema tome, naša je politika imala vrlo jasnu putanju, a to se reflektiralo ne samo na gospodarskom rastu, nego na investicijskom kreditnom rejtingu. To se reflektiralo u konačnici i na vrlo konkretnim institucionalnim koracima prema eurozoni. Tu mislim na Europski tečajni mehanizam 2. I s te strane mi vodimo računa o tome da je ovo bila godina koju ćemo s aspekta javnih financija staviti u zagrade, jer je takva kakva je. Iduća 21. je svojevrsna godina tranzicije, povratka na onu putanju na kojoj smo bili 16., 17., 18. i 19. Evo, to je otprilike svojevrsni uvod ovoga što ćemo sutra prezentirati na sjednici vlade. I samo još posljednje pitanje. Spomenuli ste, odnosno potvrdili, da će gospodin Vanđelić biti na čelu Fonda za obnovu. Po stranačkim kuloarima se šuška da bi mogao biti i kandidat za gradonačelnika. Je li to uopće realno da netko ko preuzme takav posao, koji će zaista biti veliki, koji će zahtijevati veliku posvećenost, promijeni tračnice, da to tako kažem, kroz samo nekoliko mjeseci i uhvati se utrke za gradonačelnika? Ja ne znam koji su to kuloari, evo sad je bilo vjerojatno 80-ak ključnih ljudi Hrvatske demokratske zajednice sa mnom na video vezi, sa zamjenikom i sa glavnim tajnikom. Niko nije spomenuo tu špekulaciju, vi imate neke druge izvore. Meni je prije svega drago da je gospodin Vanđelić, koji je ugledan menadžer, čovjek koji dolazi iz poslovnog svijeta, u razgovoru koji smo vodili prihvatio ovu ulogu privremenog ravnatelja fonda. Mislim da je to dužnost koja zahtjeva jako puno vještina. Ako vas smijem prekinuti, samo što znači privremeni? Molim? Što znači privremeni? Zato što do formalnog sutra potvrđivanja, znači, ili? Da, vlada ide sutra na privremenu odluku, ide natječaj i nakon toga se bira ravnatelj. Dakle, to je sukladno zakonu. Dakle, što se toga tiče. A vi mislite privremeno dok ne postane gradonačelnik? Ne, ja samo želim da to skinemo s dnevnog reda. Dokle idu kuloari. Meni je drago da je tako u biti dobro prihvaćen odabir čovjeka koji će biti na čelu fonda, s obzirom na njegovo iskustvo i na cijeli background koji ima, što znači da smo napravili dobar izbor i da je tako zatitrao zagrebački kuloarski džir, da tako to nazovem, a očito vidim i u drugim strankama. HDZ ide u susret ovim lokalnim izborima da ili stekne ili obnovi povjerenje u brojnim hrvatskim županijama, brojnim gradovima. Mi smo, kao što znate, pokrenuli unutarstranački proces kako bismo osnažili interni stranački demokratski legitimitet i čelnika organizacija i onih koji će nakon toga biti naši kandidati na lokalnim izborima.
Taj proces će trajati nekoliko tjedana u skladu s epidemiološkim preporukama i kada dođe vrijeme, a to neće biti tako daleko, od danas mi ćemo imati kandidate, uključivo naravno i grad Zagreb. Tako neka se kuloari još malo strpe. Dobro, možda su samo malo otvoreniji prema meni nego prema vama, neki ljudi iz vaše stranke. Ma nisu, prema meni su dosta otvoreni. Ja bih još samo na trenutak vratio na prvo pitanje. Dakle, i vi, gospodin Beroš, kažete da je i lockdown i policijski sat zadnja opcija. Međutim, nismo čuli u kojim uvjetima. Zna li Hrvatska što se treba dogoditi da dođemo do toga? Imamo li plan konkretan za politiku? Vi svi znate da mjere koje mi poduzimamo, način na koji smo pristupili sve ove protekle mjesece je išao prije svega za jednim jasnim, čvrstim apelom na odgovornost svih naših građana. Dakle, ja ću još jednom podcrtati i zaista tu u svu zahvalu zdravstvenim djelatnicima apeliram na naše sugrađane. Ovo je zarazna bolest, ozbiljna, koja ima teške posljedice za mnoge koji su oboljeli, za one kojih nažalost više nema među nama, i tu je ključ osobna odgovornost zaista svakoga pojedinca. U varijantama kada gledamo praksu nekih drugih zemalja, evo neke srednje europske zemlje, da ih sada ne spominjem, se nalaze baš u eskalaciji epidemije, poduzimaju vrlo stroge mjere, mjere koje će zasigurno imati ogromne gospodarske efekte. Mi znamo koliko smo truda, zalaganja, kreativnosti i htjenja uložili da naše gospodarstvo funkcionira, da sve službe funkcioniraju, kako gledamo na proračun u idućoj godini i uzimamo u obzir sve elemente. Prema tome, kako se bude epidemija razvijala, mi ćemo prilagođavati naše mjere. One idu za tim da smanje brzinu zaraze i da održe cijeli naš zdravstveni sustav funkcionalnim. To je osnovna temeljna želja i ambicija, a sutra ćemo nakon što vidimo kakva je situacija u drugim zemljama, naravno ususret početku iduće sjednice Sabora, gdje ću ja podnijeti izvješće o radu Vlade i Saboru detaljnije predstaviti sve ono što radimo i kakve su okolnosti. Evo, hvala vam lijepo. Hvala. Uđenja, živi. Bio je ovo dakle Andrej Plenković, završila je sjednica predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice. Sutra na dnevnom redu na sjednici Vlade i rebalans proračuna za ovu i prijedlog proračuna za iduću godinu i potvrđivanje Damira Vanđelića, a bilo je tu i nekih drugih zanimljivih tema o kojima će se vjerojatno više čuti sutra. Hvala ti, Hrvoje Krešić, javio se uživo s Trga žrtava fašizma. Održana je prva sjednica koordinacije za sustav domovinske sigurnosti pod predsjedanjem ministra hrvatskih branitelja Tome Medveda. Usvojen je niz mjera za sveobuhvatan pristup sprječavanju radikalizacije u društvu. Sjednica je sazvana povodom zaključka Vlade o sprječavanju radikalizacije, te su kroz izlaganja relevantnih resora prezentirane analize postojećeg stanja iz različitih područja nadležnosti. Sjednici u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici prisustvovao je savjetnik predsjednika Republike za nacionalnu sigurnost Dragan Lozančić. Riječ je o prvoj sjednici koordinacije nakon oružanog napada na Markovu trgu 12. listopada, gdje je ozlijeđen policajac nakon rasprave o radikalizaciji u društvu koja je uslijedila. Predsjednik Republike Zoran Milanović ranije izjavio da Vlada u sustavu domovinske sigurnosti nije ovlaštena davati naloge koordinaciji, već je zato ovlašten jedino VNS. Koordinaciju je također nazvao paratijelom. Iz prijedloga koje smo mi dostavili proizaći nekoliko važnih rješenja za stanje u društvu i za način kako se nositi sa izazovima koje ovo stanje donosi. Dakle, prvenstveno smo bili usmjereni ka sprječavanju radikalizacije i sprječavanju govora mržnje u društvu. Ministar obrane Mario Banožić odazvao se na samo dva od šest briefinga na koje je pozvan, kazao je predsjednik Republike Zoran Milanović prošlog tjedna. Riječ je na briefinzima kod predsjednika Republike, na koje je pozivan skupa s načelnikom glavnog stožera, admiralom Robertom Hranjom. Ministar Banožić pojasnio je razloge i poručio od sada sva komunikacija s predsjednikom ide pisanim putem. Kod nas u Ministarstvu obrane mi vodimo evidenciju dvije isprike. To su dvije isprike koje su nosile konkretno na datume kada se jedan dan u Saboru branio, iznosio prvo čitanje zakona o vojnom sveučilištu, gdje ja kad sam vidio da je rasprava
otišla u pravcu i da to neće tako brzo završiti. Ispričao sam se za nedolazak na taj sastanak. Drugi termin je termin koji sam imao protokolarne obaveze gdje sam bio zaslanik predsjednika vlade. A za dva sastanka smo unaprijed rekli da uopće ne mogu biti prisutan jer riječ o dužnosničkim obavezama koje sam obavljao kao ministar obrane. Tema isto danas je bila da ta komunikacija više ne ide usmeno, znači putem tajnica, nego da to bude pismeno da bi se upravo izbjegle ovakve stvari. S 12 glasova za i 6 protiv prihvaćen je zaključak gradonačelnika Vukovara Ivana Penave da nije dostignut stupanj razumijevanja, solidarnosti, snošljivosti i dijaloga među građanima Vukovara, pripadnicima hrvatskog i srpskog naroda. Tako je Vukovarsko gradsko vijeće na formalni način ispunilo dužnost koju je nametnuo svojom odlukom Ustavni sud, a s time se slaže i vlada. Dvojezičnih ploča u Vukovaru već neko vrijeme ili nema ili su prekrivene naljepnicama. A neće ih tako skoro ni biti jer se, protumačila je gradonačelnikova većina u vijeću, ponovno nisu stekli uvjeti o snošljivosti i dijalogu između hrvatskog i srpskog naroda. Stradanja su 90-ih bila preteška i nitko za njih nije odgovarao, kaže Penava. Kada na vagu stavimo temeljna ljudska prava sa posebnim ljudskim pravima, da nekom pada na pamet preskočiti ovo kao da se nije dogodilo i ići dalje. Ustavni sud prošle godine naložio gradskom vijeću da u listopadu procjenjuje jesu li se stekli uvjeti. Dvije godine zaredom nisu. Srpskoj manjini to je neprihvatljivo. Znači, mi smo nastavili da živimo. I živimo i život teče. Od 91. i od 98. kad je bila mirna reintegracija i teče i danas. I ne možemo suspendovati. Koje ćemo onda još pravo suspendovati sutra? 12 vijećnika glasalo je za Penavin prijedlog da uvjeta za dvojezičnost u punoj primjeni nema, a protiv 6 predstavnika Srba i SDP. Ni mi, ni Ustavni sud koji je sudilo ovo cijeloj priči nismo pokazali na visini zadatka. Sjetimo se samo da je Ustavni sud u principu rekao da zakon treba poštivati, a možda i ne treba. Je li došlo vrijeme za punu primjenu dvojezičnosti u Vukovaru, pitali smo i građane. Nije došlo vrijeme, zato što nije, zato što smo mi tu svašta pretrpili, sad nam ne treba ta ćirilica. Meni je svejedno, budi čovjek i ništa drugo. Nema tu ni ćirilice, ni latinice, budi čovjek i to je to. Što ja mislim o tome? Pa ne mislim iskreno, ono, nije me to toliko briga, bitno je da ljudi imaju posla, da imaju šta raditi. Evo, danas sam bio na zavodu, pa da nešto zavod nađe za mene, evo, diplomirao sam prije 15 dana, hoće biti trojezična, dvojezična, peterojezična ploča, to mi sasvim svejedno. Ustavni sud može zaključiti da je Vukovar pogrešno procijenio da nije vrijeme, no kada će odlučivati, ne navode. Usto su još 2014. vladi naložili da izmjeni zakon o uporabi jezika i pisma manjina kako bi se pravo provodilo u jedinicama koje to ne poštuju. No nadležni ministar o tome ne govori, već se osvrće samo na procjenu Vukovarskog vijeća. Već sada, dakle, grad Vukovar, gradska uprava poštuje u određenom dijelu zakon o uporabi jezika i pisma, tako da se i dostavljaju materijali, provode postupke izrađuju dvojezične isprave. Čitavi problem mogao bi se i sam od sebe riješiti, i to do godine. Popis stanovništva, misle neki, pokazat će da u Vukovaru više ne živi trećina Srba. Gradonačelnik Penava sumnja u pravilno provođenje budućeg i prethodnog popisa. Ja se naprosto smrznem jer vidim i sumnjam vrlo otvoreno da idemo ka još jednom popisu koji nema za cilj točnu brojku. I to zato što će, tvrdi on, Srbi popisivati Srbe u Vukovaru. Predstavnici manjinskog naroda kažu da su malverzacije nemoguće. Jedno je sigurno, popis stanovništva će pokazati da u gradu u odnosu na razdoblje prije 10 godina živi i manje Hrvata i manje Srba. Katarina Brečić, N1 Vukovar. Fortenova grupa, odnosno tvrtka iz njezina sastava Belje Plus i Megle Hrvatska, postigle su dogovor o kupoprodaji nekretnina i proizvodne linije Osječke mljekare, pa bi Belje početkom iduće godine trebalo započeti sa svojom proizvodnjom, očekuje se zapošljavanje 100 radnika. Pokretanjem proizvodnje u Osijeku, Belje će određenu količinu mlijeka otkupljivati od sadašnjih Megleovih kooperanata. Činilo se da je Osječka mljekara odlaskom Meglea dobila smrtnu presudu, no u zadnji trenutak u spas ulječe teška konica. Belje, zapravo Fortenova, preuzima cijelo poslovanje. Cijena sigurno nije sitnica, ali jamačno znatno je ispod cijene klasičnog preuzimanja. Time Fortenova nastavlja širenje svoje mliječne proizvodnje. Mi smo u tom proizvodnom dijelu ovoga već uspješni kroz naš ABC krem svježi sir. U novoj mljekari ćemo početkom 2021. proširiti lepezu svojih proizvoda pod ABC brendom.
Nakon tmurnih oblaka konačno vedar dan za radnike Megle, ili barem stotinu od njih 160. Pa je, ono, svakako je dobro ovoga, sad kako će biti njihov raspored posla i rada, to ćemo vidjeti sve. Jel? Teško je sad reći zapravo. U proizvodnji sam, tako da se nadam se nećem. Jer teško je naći dobar posao sada, pogotovo radi te korone sad. Vidit ćemo, nadamo se nećemo. I s tim dobro je da naši neko preuzima, da nije sam stranci. Znači, bit će posao, radit će se. Gledajte, mi bi jasno htjeli da budu preuzeti svi i tako dalje, ali ovo nije klasično preuzimanje, nego je prodaja tvrtke, nekretnina i proizvodnih pogona. Mi imamo kolektivne ugovore sklopljene u svim tvrtkama Forta Nova Grupe, tako da mislim, nadamo se da ćemo to imati sutra i u Megleu i što se tiče toga trebalo bi biti ok. Dobre to vijesti za 280 kooperanata. Nastavljamo suradnju sa postojećim kooperantima. Između ostalog i Belje je bilo jedno od kooperanata postojeće mljekare u Osijeku. Time želimo nastaviti proizvodnju iz domaće sirovine koja će imati veću dodanu vrijednost i veću kvalitetu. Župan Osječko-baranjski vijest o naprasnom odlasku Meglea dočekao je vrlo burno, no nije mogao ništa osim obećati da će krenuti potraga za strateškim partnerom. Pa razgovoru sa Fabrisom Peruškom, razgovoru sa premijerom, razgovoru sa svim onima koji su involvirani bili u taj cijeli postupak i naravno sa šefom uprave Megla, gospodinom Vučkom ovdje u Osijeku. Uspjeli smo naći zajednički interes, to jest oni su uspjeli naći zajednički interes. Ja sam kao župan bio na neki način netko samo koji to uspio uvezati, nisam nikak imao posebne zasluge za to. Što kaže Peruško, jesu li župan i vlada posredovali u ovome? Oni nisu bili potpisnik ugovora. Jasno nam je to naravno, a jesu li na neki način ipak posredovali? Ne, nisu. Svojedobno je i politika velikim dijelom utjecala na Ivicu Todorića da uđe u spašavanje PIK-ova, na što je on utrošio iznimne količine novca. No zahvalnost politike nije dugo trajala. Valja vjerovati da se današnji vlasnici vode isključivo svojim poslom interesima. Ivan Hrstić, N1, Zagreb. Gledate Dnevnik N1, u nastavku emisije još donosimo. 70. rođendan Torcide za pamćenje. Sinoć je gorjelo nebo iznad Splita, a danas se dogodila dimna zavjesa na splitskoj rivi. Zahuktava se politički juriš na mjesto gradonačelnika Zagreba, pa je gužva sve veća, ali borba se i dalje vodi unutar stranaka. Dvije najveće opcije, HDZ i SDP, u svojim redovima nemaju prepoznatljive kandidate, pa posežu za izvanstranačkim uglednicima. Dio SDP-a priželjkuje Borisa Jokića, a dio HDZ-a Damira Vanđelića. Bio je lice promjene u kurikularnoj reformi SDP-ove vlade 2014. Spominjali su ga kao mogućeg ministra kada su mislili da mogu pobijediti na srpanjskim izborima. To što neki na Iblerovom trgu Borisa Jokića žele kao kandidata za zagrebačkog gradonačelnika i ovog puta ostaće samo na željama. Kao i više puta do sada, u prethodnih 5 godina, ponavljam da sam ja znanstvenik i to u području odgoja i obrazovanja, i da me ne zanima politički angažman. Smatram da svom gradu Zagrebu, ali i Hrvatskoj, znatno više mogu pridonijeti svojim znanstvenim javnim djelovanjem, a problema u odgoju i obrazovanju ima dosta, stoga zapravo smatram se puno korisnijim u onom poslu za kojeg sam obrazovan i kojeg mislim da uspješno obavljam. Iako jedna struja u SDP-u zaziva Jokića koji im šalje odbijenicu, veliku želju za kandidaturom ima Gordan Maras. Ljudi koji me sreću na cesti govore mi da nedostaje neko ko će se boriti za njih kao što sam se ja borio, a ja im govorim da ću se boriti za njih iz pozicije gradonačelnika grada Zagreba. Ideja o objedinjenoj ljevici na lokalnim izborima nije saživjela, ali ni potpuno propala. Tomislav Tomašević najavljuje pregovore. Još nije bilo razgovora, ali će uskoro biti. Isto tako i sa drugim strankama u oporbi gradskoj, a ne samo sa SDP-om. I nadam se ipak da unatoč svim tim spekulacijama ko će biti kandidat, vjerojatno će biti više profiliranih ambicija, ali na kraju treba skupiti 5000 potpisa i ipak se nadam da može biti manje kandidata na ovom lijevo-liberalnom spektru. Menadžer Damir Vanđelić pristoje biti VD ravnatelja Fonda za obnovu Zagreba nakon potresa, ali neslužbeno se može čuti da o kandidaturi za glavni grad niti je s ikim razgovarao, niti bi to volio raditi. Ipak HDZ-ovci bi ga rado vidjeli u toj ulozi i poručuju da Plenković, među ostalima, o metropoli razgovara i s Vanđelićem. To bi prepustio gradskom odboru HDZ-a grada Zagreba da donese odluku o najboljem kandidatu s kojim će HDZ osvojiti vlast ovdje u gradu Zagrebu. U HDZ-u su utrci ranije priželjkivali i ministre Marića i Beroša. Za bitku u metropoli pripremaju se i u Mostu.
Njihov kandidat možda bude netko od Mostovih zastupnika, pa možda i tek imenovani povjerenik za Zagreb. To je mogućnost, jedna od mogućnosti iz razloga što Most ima jako puno simpatizera novih i članova koji su pa i čak i poznati javnosti. Vidit ćemo da li će se... Ali zavoditi metropolu? Pa zavoditi metropolu i također isto iz razloga što zavoditi metropolu prije svega mislim da bi trebala biti osoba koja prije svega ima iskustva vođenja velikih sistema i velikog broja ljudi i to u strukturama. SDP će do sredine prosinca imati istaknute kandidate za lokalne izbore. Zaočekivati je da će i HDZ tek nakon unutarstranačkih izbora koji se nastavljaju 22. studenog objaviti svoje favorite. Dotad ih sve čeka zagrebački gradonačelnik Milan Bandić. Iva Puljičego, N1 Zagreb. Na blagdan svih svetih vjernici, ali i oni koji to nisu tradicionalno obilaze groblje u spomen na svoje bližnje kojih više nema, ove godine kao i mnogi drugi obrede i događaju u posebnim epidemijskim prilikama. Epidemiolozi upozoravaju na velike rizike ovako masovnog okupljanja, bez obzira što se većina odvija na otvorenom. Lijepo je prošetati riječkim grobljima, spomenici kulture, biseri arhitekture, naposljetku počivališta najmilijih. Rodbina ih, podsjetimo, u moderno doba mora obići maskirana. Iako si je, eto, imamo sreće da je ovo prostor koji je vrlo velik i gdje se može distanca održavati, mislim da je preporučljivo da se nose maske. Na blagdan svih svetih ovi perivoji postaju tjesni. Neka su groblja uvela redare, riječka neće. Smatramo da nema potrebe za uvođenje redara, nego da su naši građani dovoljno obazrivi i dovoljno odgovorni da se ponašaju u skladu sa preporukama stožera civilne zaštite. Mi nemamo specijalnih redara, mi imamo naše djelatnike koji će obići, koji će pokušati upozoriti, odnosno upozoravati ljude da se pridržavaju mjera. Hoće li biti dovoljno kad stignu doslovce tisuće ljudi, a treba ih zadržati, usmjeriti, odvojiti? Da bude ograničenja u grupama, da ne bude prevelike grupe ljudi i da dolaze u vremenski različitim vremenima na groblja, da ne bude previše gužve. Neki zato neće ni doći u nedjelju, misle intenzivno na virus. Ovisi kako će biti gužva, ako bude velika, ja sam rizična skupina, neću sigurno. Znači, pazite se. Jako, da. Bilo bi dobro da i mladi malo više paze. Nisam baš optimista. Svaki dan je sve gore i gore. Di je kraj i kad je kraj, sad se ne zna. Treba i doći do groblja. Mnogi će autobusima koji će voziti besplatno. Epidemiolozima je već muka od tog grupiranja. Opće poznata činjenica je da je jedno od mjesta velikog rizika i javni prijevoz u kojem nije moguće osigurati dovoljan razmak između ljudi. Postoji problem i oko osiguranja nošenja maske od strane svih sudionika tog javnog prijevoza i svakako to može biti jedna od bombi koja može pridonijeti još daljnjem širenju epidemije. Autotrolej pokušava smanjiti gužve. Autobusi će u dane blagdana voziti pojačano prema grobljima svakih desetak minuta, no kažu da su za maske nemoćni. Što se tiče nošenja maski, mi smo u dva navrata pokušali apelirati na naše korisnike na način da smo dijelili besplatno maske i na taj način evo da ih upozorimo, da budu i oni i mi svjesni situacije u kojoj se nalazimo. Nažalost, još uvijek ima pojedinaca koji prilikom ulaska u vozilo, kada prođu pokraj vozača, jednostavno poslije skinu masku. Maske i razmak, ponavljaju stručnjaci, jednostavno, a djeluje. Da obiđete najmilije i rodbinu, a da se ne zadržite predugo. Ranko Stojanac, N1 Rijeka. I Europa i dalje pokušava sve ne bi li suzbila širenje koronavirusa poduzimajući sve strože mjere u borbi protiv te pošasti, ali broj zaraženih i mrtvih neumoljivo raste, ruše se rekordi, raste broj hospitalizacija, a zdravstveni sustavi su pred teškim izazovima. Predvodnica Europe Njemačka uvodi 2. studenog djelomični lockdown. Njemačka vlada i savezne pokrajine dogovorili su djelomični lockdown. Idući tjedan na mjesec dana se zatvaraju kafići i restorani. Javno okupljanje ograničava se na maksimalno 10 osoba, a zatvoreni bi trebali biti i sportski objekti.
Nije nam više, nažalost, na raspolaganju najvažnija i najučinkovitija mjera u borbi protiv širenja virusa, a to je praćenje kontakata. Taj sustav je došao do svojih granica i kako bismo ponovno situaciju stavili pod kontrolu, moramo, nažalost, od početka 11. mjeseca uvesti dodatne, još strože mjere. Cilj nam je do početka 12. mjeseca vratiti se u situaciju redovnih mjera za suzbijanje širenja virusa. Mi ćemo ponovno za 2 tjedna preispitati učinke ovoga što smo danas donijeli. Situacija je kritična u cijeloj Europi. Europska komisija je predložila niz mjera za usporavanje širenja koronavirusa, koje između ostalog uključuju masovnije i brže testiranje, pripremu kampanje cijepljenja, učinkovite interoperabilne aplikacije za praćenje kontakata. Komisija traži od zemalja članica da učine dodatne korake i djeluju na koordinirani način. U najboljem slučaju mogli bi imati mjesečne isporuke od oko 20 do 50 milijuna doza cjepiva. Čim prvi proizvođač počne signalizirati da su na putu, isporuke velikih količina trebale bi početi u travnju. Veću koordinaciju na razini Europske unije traži i francuski predsjednik Macron. Ozbiljnost situacije zahtjeva veću koordinaciju na europskom nivou i kako bi se izbjeglo ponovno zatvaranje granica, kao i da se koordinira naša strategija protiv virusa i posebice politika cijepljenja. To će i biti tema na sastanku Europskog vijeća. Francuska ima 523 nova smrtna slučaja u zadnja 24 sata i preko 33 tisuće novo zaraženih. Vlada razmatra novi lockdown koji bi stupio na snagu u ponoć u četvrtak, ali malo fleksibilniji od onoga na proljeće. Škole mogu ostati otvorene dok ograničenja kretanja postaju stroža. Francuska je još prije 2 tjedna uvela policijski sat u velikim gradovima, uključujući Pariz, od 21 sata do 6 sati ujutro, ali broj slučajeva COVID-19 ne prestaje rasti. Uveli smo niz mjera kako bi usporili ovaj drugi val zajedničkim naporima, ali kao i svugdje u Europi, jako smo pogođeni i moramo učiniti sve kako virus ne bi odnio desetke tisuća života. U Belgiji je hospitaliziran približno jednak broj bolesnika kao i u prvom valu. Češka ima preko 15 tisuća novih slučajeva koronavirusa i to je dosad njezin najveći dnevni broj zaraženih. I Poljska ima rekordnih 18.820 novih zaraza i 236 smrtnih slučajeva. Bolnice su suočene s nestašicama, u nekim slučajevima odbijaju pacijente, a u zemlji se nastavljaju masovni prosvjedi protiv odluke o gotovo potpunoj zabrani pobačaja. Osjećam se odlično danas. Spremna sam na borbu. Nadam se da ćemo se izboriti za svoja prava i uistinu želim biti ovdje. Probleme u zdravstvenom sustavu ima i Švicarska, čiji su liječnici iscrpljeni još od prvog vala. Tamo je u proteklih 24 sata dijagnosticirano 8616 novozaraženih i 24 umrlih od te bolesti. Imamo 6 puta više hospitaliziranih ljudi danas nego što smo imali prije 15 dana. To je stvarno zabrinjavajuća situacija. I Rusija je izvijestila o rekordnom dnevnom broju smrtnih slučajeva od posljedica koronavirusa. Vlada je naredila zatvaranje barova i restorana u cijeloj zemlji od 23 sata do 6 sati ujutro. Maske su sada obavezne na svim javnim mjestima s puno ljudi te u javnom prijevozu, taksiju i dizalima. Tina Kosor-Giljević, N1. Papa Franjo na općoj audijenciji COVID-19 opisao je kao otpornu damu s kojom se moramo nositi te se prisutnima ispričao što ih neće zbog opreza doći i pozdraviti jer zna da bi distancu bilo nemoguće održati. Ipak ni on ni njegovi suradnici koji su mu bili u blizini primijetili su mnogi nisu imali maske. Nedavno je 13 švicarskih gardista iz papine straže i još nekoliko osoba koje stanuju u rezidenciju koja je papa bilo pozitivno na koronu. Perché se io scendo subito si fa un assembramento per salutare e questo è contro le cure, le precauzioni che dobbiamo avere davanti a questa signora che si chiama Covid e che ci fa tanto male. To može samo Torcida. Potvrdilo se još jedan put nakon što je ova navijačka skupina organizirala proslavu svog 70. rođendana. Pogledajte. Ovako je to izgledalo noćas, točno u ponoć. Deset minuta veličanstvenog prizora na splitskom nebu za svu ljubav navijača prema voljenom klubu i prema voljenom gradu. Baklje su se palile jedna po jedna, kvart po kvart, i na kraju je prepoznatljiva vizura grada pod Marijanom više sličila brazilskom Riju.
Fešta je nastavljena danas najvećom dimnom zavjesom na Splitskoj rivi. To se ne može opisati riječima. Možda je bio veći spektakl nego 2011. godine. Za organizaciju koju su uložili sebe da bi stvari prikazali ljudima koliko znači sama Torcida. Ja sam bio na 100 godina kad je bila proslava, vani sam baš bio i bilo je ludilo i tad, bilo je jučer ludilo. Barcelona ništa, ne? Split jedino i to je to. Ma jednostavno ne opisao ono sinoć iz Splita, crvenu nebo i ma, puno srca. Torcida je jedna, Hajduk je jedan, tako kad gube i kad tuku uvijek vjerni su Hajduku. Vijenci na spomen na navijače kojih više nema položeni su na sjevernoj tribini Poljuda. Stigli su i oni od prijateljskih navijačkih klubova Benfike i Saint-Etienne. Vjernost Torcide svom Hajduku, ali i svom gradu svjedoče splitski kroničari. Kažu kad god je trebalo, Torcida se prva odazvala. Bilo da se radilo o humanitarnim akcijama, derivanju krvi ili sprječavanju prirodnih katastrofa, Torcida je uvijek na prvoj crti. Kad je bio požar koji je okružio Split, oni su bili prvi ti na braniku grada od požara te katastrofe, pa kad je ove godine krenuo COVID, oni su bili ti koji su dali ruku u seljenju bolnice sa križina na Firule. Jednostavno, bez Torcide bi današnji Split bio nezamisliv. Fešta je počela prije nekoliko dana ukrašavanjem splitskih ulica. Jedno tijelo, jedno srce i jedna duša stihovi su jedne od brojnih hajdučkih pjesama. Da je tako, svjedoče i Hajdukovi veterani, isti oni koji su 70. i 80. godina pisali zlatne stranice kluba. Iziđeš na teren, čuješ kuk Srbina, pretvaraš onaj životinski nagon i daješ ne 100%, nego 200% sebe. Jer si pripadaš tom klubu jer ga voliš na jedan poseban način, gdje unosiš emocije i strast. Upravo zato ovaj klub oduvijek prati slogan njegovih navijača Hajduk živi vječno, a nakon današnjeg spektakla možemo dodati a Torcida ni dana manje. Rade Županović, N1 Split. Vrijeme za vrijeme, detalje ima Daniel Bihar. Lijep pozdrav, dragi gledatelji. Još jedan iznadprosječno topao dan je iza nas, a takvo vrijeme nastavit će se i u narednim danima. Naši predjeli polako dolaze pod utjecaj zapadnoeuropske anticiklone, stoga će u narednim danima vrijeme biti stabilnije. Tokom noći umjerena na oblaka prilazit će iz smjera sjeverozapada, a zadržat će se samo iznad Gorskog kotara i sjevernog Jadrana. Sutra će jutro biti pretežno vedro, dok popodne na sjeveru i istoku očekujemo jaču na oblaku, pa i poneki pljusak. Uz obalu i na moru jača sjeverozapadnjak, dok će na kontinentu vjetar biti slab, također sjeverozapadnog smjera. Jutarnje temperature bit će koji stupanj niže nego danas. Na kontinentu od 7 do 8, na Jadranu također svježe od 9 do 12 stupnjeva. Dnevne temperature bit će također par stupnjeva niže, od 14 do 17 na kontinentu, na Jadranu od 16 do toplih 21 na samom jugu. U petak očekujemo daljnju stabilizaciju. Više sunca bit će uz obalu, a kiša će izostati i na istoku. U subotu će biti još više sunca, a temperature će porasti par stupnjeva. Suho i ugodno vrijeme nastavlja se i u nedjelju. Najtoplije će ponovno biti na samom jugu zemlje. Nakon nedjelje očekujemo nastavak iznadprosječno toplog vremena uz poneku kratku kišu i duge sunčane periode. Usprkos sunčanom vremenu, dani su kraći i temperature će polako početi padati. Bilo je to sve od Dnevniku N1. Hvala vam što ste bili s nama. Informacije pronađite i na našem portalu n1.info.com, mobilnoj aplikaciji te društvenim mrežama. Želim vam ugodan nastavak večeri uz program N1.